Centralne vijesti. Radio Nacional. Štrajk prosvjetara traje i dalje. Evropska unija i Kina uvode carine Americi, situacija na njujorškoj burzi se malo preokrenula. U Saboru o inicijativi za opoziv Turudića. Sutra više oblaka, ali i više sunca. U zemlji ništa novo. Da, ništa novo ako gledamo posljednjih par dana. U 3 sjeverne županije oko 75% zaposlenika osnovnih i srednjih škola, fakulteta i instituta sudjelovalo je u 4. krugu cirkularnog štrajka, poručivši da obrazovanje po starom dobrom običaju opet mora na ulicu da bi ga se primijetilo. A evo što je rekao glavni tajnik Nezavisnog sindikata znanosti. Dakle, radili smo ovaj cirkularni štrajk iz razloga da budemo češće prisutni, da češće govorimo o problemima u prosvjeti, visokom obrazovanju i znanosti, ali radili smo to jer smo htjeli i osjetiti zapravo stanje na terenu. Željeli smo otići među konkretne ljude, u konkretne škole. U svakom od ovih cirkularnih štrajkova bili smo na 3 mjesta, u jednoj osnovnoj školi, u jednoj srednjoj školi i na jednom visokom učilištu. Danas smo čak bili u 2 osnovne škole. Podsjetimo, sindikati traže bolje plaće i uvjete rada, ali i da se reforma modularne nastave umjesto brzopotezno provodi, umjesto brzopotezno, barem odgodi za godinu dana. Predstavnici sindikata poručuju da nemaju nikakve sumnje u ispravnost svojih zahtjeva, te najavljuju veliki prosvjed u Zagrebu za koji kažu imaju i plan B, ako vlast opet odluči zatvoriti oči. Evo što je rekao predsjednik srednjoškolskog sindikata Zrinko Turalija. A mi ćemo ovo s vama morati, kako stvari stoje, raditi i dalje u jednom periodu za koji vam ne možemo garantirati koliko će trajati, ali ono što vam sad mogu najaviti, a što smo već najavili ovih dana, nama će idući korak nakon Uskrsa i nakon što naši ljudi napune baterije, biti veliki prosvjed u Zagrebu i to će biti kruna ovog prvog dijela naših akcija. S druge pak strane, vlada šalje poruku štrajkašima, a evo što je vladi poručio predsjednik sindikata Preporod Željko Stipić. Vidimo da nam kao posljednju prijetnju navode da će nastavna godina trajati sve dok se ne nadoknadi i posljednji sat koji se nije odradio zbog štrajka. Ja im želim poručiti da je nama drago da oni brinu o učenicima. Mogli su tu brigu pokazati, istina, i prije. Dragi premijeru, ukoliko računaš s bilo kakvim nadoknadama, onda znaj da ti u uvodu pada priča o neplaćanju štrajka. Centralne vijesti. Sada malo u Sabor. Tamo se pričalo o aktualnoj temi. Naime, tema je bila SDP-ova inicijativa za opoziv Radosti naše, glavnog pravosudnog goniča Ivana Turudića. Direktno iz saborskog kokošinjca. Pa je onda predsjednik SDP-a Siniša Hajdaš Dončić objasnio razloge zašto Turudija treba otići. Prva je da nema legitimitet i nije prošao sigurnosnu provjeru. Druga je da nesavjesno, nepravilno i neuredno obavlja dužnost uz kršenje kodeksa sudačke profesije. I treća, jednako bitna, je da kao glavni državni odvjetnik ne uživa povjerenje javnosti. 70% građana Republike Hrvatske nemaju povjerenje u pravosuđe i nemaju povjerenje u rad glavnog državnog odvjetnika. HDZ-ovci su krenuli u dobru staru temu i to onu jedinu bitnu, vraćajući nas u 91. ili 41. A najmaštovitiji je bio, naravno, žetončić Hrvoje Zekanović. Evo, javljaju mi vaši susjedi, kažu, evo, konačno smo odahnuli, kaže. Već 20 dana slušamo kako u kupatilu Hajdaš Dončić vježba ovaj govor. Nakon nadimka točka, danas ste dobili nadimak, opet ona vraća se stari Ciceron, a još sa onom malim naznakom Fidel Castro. Svaka čast, uspjeli ste. Dakle, znači repeticija Mater studiorum, znači uporna vježba ipak polučila rezultatom. Dobro, sad ne smijemo zanemariti recimo 91. pa ajmo čuti još malo Zeku.
Ovdje bih samo napomenuo kako mi je jako drago da je SDP postao, to postaje stranka koja se prije sramila spomena Domovinskog rata, danas se evo sa ponosom ističe kada pronađe nekog pojedinca u SDP-u koji je sudjelovao u Domovinskom ratu, to je dobro, to je evolucija. I vama, evo, kolega Dončić, želim da samo napredujete dalje, da vježbate, ali malo tiše, susjedi ne mogu spavati. No idemo se ipak vratiti na Turudića. Ajmo. Protiv bande proklete pobunila se političarka s imenom i prezimenom Dalija Oreškovića, koja se osvrnula na tezu da je zahtjev promašen jer ga je inicirala samo jedna stranka, a to je SDP. U ovom trenu to je potpuno irelevantno. Ono što je ovdje ključno pitanje, to je li Ivan Turudić jamac neovisnog i efikasnog kaznenog progona i je li on jamac zaštite financijskih i svih drugih interesa Republike Hrvatske i čuvar pravnog poretka? Nije. A resorni ministar, dakle ministar pravosuđa Damir Habijan je naravno smireno eskivirao oporbene krošeje jer dobro zna da i onako inicijativa nema nikakve šanse proći na glasanju u petak. Da ste za neovisne samostalne institucije pravosudne, ovakav uradak sigurno ne bi podnijeli, pustili bi pravosudne institucije da rade svoj posao do kraja, a ne na ovaj doista neprimjeren način opasnim presedanom činili jedan doista eklatantan i nezabilježen pritisak na pravosudne institucije koje trebaju biti, kolegica Raukar-Gamulin, samostalne i neovisne. A sada dosta. Idemo čuti što o ovome kaže naša gošća dana. Gošća dana! A za te potrebe vratit ćemo se malo u jučerašnji dan jer je jučer održana 16. sjednica Odbora za pravosuđe na kojem se vodila žestoka rasprava o opozivu spomenutog glavnog državnog odvjetnika Tureta Bureta. No taj je zaključak, baš čudno, većinom glasova odbijen. Pa da, naime u međuvremenu je vlada u Sabor poslala tu odbijenicu na zahtjev SDP-a, dok je ministar Branko Bačić izjavio da je takav prijedlog protuustavan i protuzakonit. A o tim temama više nam je rekla saborska zastupnica iz redova SDP-a, načelnica Omišlja i predsjednica Antikorupcijskog vijeća Mirela Ahmetović. Dakle, SDP je vrlo jasno obrazložio svoj prijedlog zaključka gdje traži da vlada pokrene postupak razrješenja državnog odvjetnika, glavnog državnog odvjetnika, a prije svega to je zapravo činjenica da je nanio tešku štetu ugledu državnom odvjetništvu, odnosno državno odvjetničkoj dužnosti, prekršivši i etički kodeks državnih odvjetnika i njihovih zamjenika, ali i sam zakon. Prošlog su tjedna članovi Nacionalnog vijeća za praćenje provedbe strategije suzbijanja korupcije osudili nedolazak Turudića na sjednicu na kojoj se trebalo raspravljati o njihovom izvješću. Bivši predsjednik Antikorupcijskog vijeća Mostov Nikola Grmoja proglasio je to srozavanjem prakse i izrazom nepoštovanja prema Hrvatskom saboru, dok je nova predsjednica vijeća Mirela Ahmetović izjavila kako je to presedan u povijesti toga tijela. Da ne govorimo o slučajevima, konstantno uhvaćivan, evo sad i nedavno, u laži javnosti, zatim se vrlo blisko povezuje sa vladajućom strankom, dakle HDZ-om, zatim se druži i to blisko za poziciju glavnog državnog odvjetnika, ali i suca dok je obnašao tu funkciju sa ljudima koji su doslovno presuđeni za kriminalne radnje, ali i onima protiv kojih je podignuta i potvrđena optužnica. Centralne vijesti. Sad se s tih nacionalnih visina spuštamo u ove lokalne nizine, idemo malo na lokalne izbore i to za početak ovdje u Zagrebu. Možebovka Sandra Benčić kritizirala je friško kandidiranu Mariju Selak-Raspudić. Međutim, evo moram reći, mene to ne čudi s obzirom da je Marija Selak-Raspudić zaista serijska kandidatkinja, pa je evo sad su raspisani ovi izbori pa će se i na njima kandidirati. Naravno, svatko se može kandidirati i svatko može svašta reći. Međutim, ono što Marija Selak-Raspudić ne može reći da je neovisna i ne može reći da je kandidatkinja koja će svoju kampanju financirati takozvanim malim donacijama. Pa je podsjetila da Selak-Raspudić nije baš oličenje neovisnosti, posebno uz donacije hercegovačkih tajkuna i Bandićevih građevinara.
Jer ja moram pitat, jesu li male donacije za nju, donacija hercegovačkog tajkuna u iznosu od 10.000 eura koliko je donirao u predsjedničkoj kampanji? Pita Sandra Benčić. Još smo na lokalnim izborima, a sada idemo do najlipijeg grada na svitu. Ja sam ponosan što sam rođen u Splitu, jer da nisam rođen u Splitu, ja mislim da bi bio kurac od ovce. Stranka Most je u Split poslala novo lice, 27-godišnjeg Franka Kelama, koji mladima obećava priuštivo stanovanje i demografsku obnovu. Pod sloganom Pogled naprijed, Kelam poručuje da Splitu treba svježa krv, a ne reciklirane političke priče. Da idemo naprijed, da pokažemo da to možemo, da pokažemo da trebamo više i da idemo naprijed. Šta smo još imali? Podsjetite sad, i digitalizacija. I da idemo naprijed. A što se tiče teme Splita i njihovih izbora, o tome smo mi danas razgovarali s našim kolegom novinarom Damirom Petranovićem. Nameti nacional! Naime, Stipe Čogelja, 39-godišnji splitski HDZ-ovac koji trenutno obnaša funkciju zamjenika splitsko-dalmatinskog župana Blaženka Bobana. Na nadolazećim svibanjskim izborima ponovno će se kandidirati za istu funkciju. A prošlog je tjedna izazvao potres u redovima HDZ-a kada je otvoreno, a možemo reći i odvažno u čak 2 navrata javno pozvao Bobana i vrlo utjecajna predsjednika županijskog HDZ-a Antu Sanadera da se povuku. Pa kako kolega Damir Petranović gleda na cjelokupnu situaciju, objasnit će nam u nastavku. Pa mislim, potez je hrabar, ali mnogi su protumačili da je on nepromišljen, ali nije, nego je savršeno promišljen očito. Jer je Čogelja očito planski stupio, doduše sam je priznao da mu je timing možda malo pogrešan, međutim nije. Jer u HDZ-u se sad slažu karte za unutarstranačke izbore koji će uslijediti nakon lokalnih izbora. I nakon navedenih javnih nastupa, Čogelja se zajedno s Bobanom pojavio na bizarnoj tiskovnoj konferenciji i objavio da zajednički koračaju u budućnost, odbacujući pritom vlastite izjave kao medijske napise i rekla kazala priče. Kako kaže kolega Petranović, sasvim je normalno da netko tko je u 30-ima, za razliku od nekoga u 60-ima, ima drugačiji pogled na politiku. Pa tako ovdje pričamo o jednoj sasvim ozbiljnoj i planiranoj poruci HDZ-ovcima, a možda i samom Plenkiju. Stipe Čogelj prije 4 godine njemu je de facto obećano da će nakon 2 godine Blaženko Boban se povući u Sabor, da će on postati župan splitsko-dalmatinski. S time se krenulo prošli mandat. Međutim, na pola mandata od toga se odustalo jer je očito Ante Sanader procijenio da on ne može kontrolirati Čogelju. Iz svijeta! Novi val Trumpovih carina jutros je pogodio oko 60 zemalja, a Kina je počašćena s ukupno 104% carinskih nameta, što je rekordan rezultat i u svijetu trgovinskih ratova. Evropska unija, Japan, Tajland i Vijetnam također su dobili svoje čestitke s carinama između 20 i 46%. Trump je najavio i dodatne visoke namete na farmaceutske proizvode ciljajući na premještanje proizvodnje iz Kine u SAD. Time farmaceutska industrija koja je do sad bila pošteđena sada ulazi u novu rundu globalnih turbulencija. I'm gonna do it! Da, globalni brendovi poput Apple-a i Nike-a koji proizvodnju odavno vode izvan SAD-a već osjećaju ozbiljan pad vrijednosti svojih dionica, a pravi udarac tek dolazi. Primjerica Apple i H&M oslanjaju se na Kinu, dok Nike i Gap veliki dio svoje robe proizvode u Vijetnamu, što znači da bi američki potrošači uskoro mogli plaćati patriotizam skupljim tenisicama i mobitelima. A evo i udarca nazad. Kina je najavila da će sutra uvesti dodatne carine na američku robu, podižući ukupne namete na 84%. I Evropska unija je odobrila uvođenje protumjera na Trumpove carine, pa će Sjedinjene Američke Države uskoro osjetiti dodatne carine na robu vrijednu 22 milijarde eura. Sve osim Mađarske, koja klasično igra kontra. We need a new European Parliament. We have to find new leaders who really represent the people. A Trump s druge strane i dalje traži od Europske unije da kupuje više američkog plina i spušta sigurnosne standarde za automobile. Iz svijeta!
Njemačka je konačno dobila novu koaliciju CDU, CSU i SPD-a, a budući kancelar Friedrich Merz poručuje da Europa opet može računati na Njemačku. U središtu dogovora su smanjenje poreza, investicije u infrastrukturu i stroža pravila za stjecanje državljanstva, sve kako bi se uz malo političke čarolije zaustavio rast popularnosti ekstremne desnice. Nova vlada obećava brzo djelovanje. Merz poručuje da će koalicija biti lijek protiv populističkog AfD-a koji je u međuvremenu pustio duboko korijenje. Raspodjela moći je ovakva. CDU preuzima vanjske poslove i gospodarstvo, SPD financije, a CSU unutarnje poslove. Vesti iz regiona. Novice iz regio. Lajmen Garajoni. Vesti to regiona to. 1, 2, evo ti ga na. Arijen Stojanović-Ivković, hrvatska liječnica koja već 12 godina živi, radi i podiže obitelj u Beogradu, odjednom je postala sigurnosna prijetnja Srbiji, barem prema ocjeni tamošnjih vlasti, odnosno srpskog vožda Vučića. Na sreću vas Hrvata dugo ću ostati predsjednik Srbije. Umjesto administrativnog sastanka dočekali su je inspektori s rješenjem o protjerivanju i 7-dnevnim rokom za pakiranje života, sve začinjeno zabranama ulaska na godinu dana. Iako Arijen tvrdi da joj je najveći krimen vođenje djeteta u vrtić i povremeno sudjelovanje na studentskim prosvjedima, vlasti su očito procijenile da je to previše rizično. S kakvim im ostrovima poslu? A hrvatski veleposlanik u Srbiji, Hido Biščević, potvrdio je da su u samo 3 dana iz Srbije protjerana 3 hrvatskih državljana, među njima i voditelj predstavništva Hrvatske gospodarske komore. Očito nova prijetnja regionalnoj sigurnosti. Biščević ističe da su takvi slučajevi postali zabrinjavajuće učestali, no službenih objašnjenja iz Beograda i dalje nema. Naravno, Hrvatska najavljuje oštru prosvjednu notu. Kultivirajte se podhitno, molim lijepo. Riječko Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca ovog tjedna ugostit će predstavu Open the Door nacionalnog dramskog kazališta Kaunas iz Litve, nastalu u suradnji s umjetnicima iz Burkine Faso. Riječ je o modernoj adaptaciji mita o Antigoni, dijelu velikog evropskog projekta Deconfining, koji režira nagrađivani litvanski redatelj Justinas Vinciunas. Predstava donosi potresnu priču o djetetu koje postaje žrtva straha i predrasuda u zajednici pod prijetnjom terorizma. Riječki HNK, koji je nedavno postao član prestižne Evropske kazališne konvencije, nastavlja potvrđivati svoj status važnog kulturnog centra. A više o projektu i značenju ove suradnje otkrila nam je Dubravka Vrgoč, intendantica Riječkog kazališta. Zapravo riječ je o projektu gdje se povezuje nešto što do sada je zapravo rijetko povezivo. Mi doista znamo vrlo malo ili gotovo ništa o afričkom kazalištu. Zapravo je ideja tog projekta da se povezivanjem afričkih i evropskih kazališta, ali ne samo kazališta, nego i kulturnih centara, nego instituta koji istražuju baš kulturološke teme, ta 2 kontinenta zapravo, ali zapravo to povezivanje ide preko nekih tema koje nas se zajedno tiču, a to je u ovom našem slučaju prvenstveno tema migracije. Sport i tjelovježba Radio Nacionala. Osvajač zlatne lopte i italijanska legenda nogometa nije više trener zagrebačkog Dinama. Fabio Cannavaro smijenjen je na mjestu trenera Dinama nakon serije loših rezultata. Dinamo je, podsjetimo, prošlu subotu igrao protiv Istre gdje je trebao proći sa sigurna 3 boda, međutim igrači su bili nemoćni i Cannavaro snosi punu odgovornost za možebitan ispad iz utrke za naslov prvaka. Uprava je tako jednoglasno odlučila kako više ne vidi razloga da Modre i dalje vodi Talijan, te je njegovu vodstvu od svega 100 dana došao kraj. A Talijan može biti sretan jer će se zasigurno pričati o velikoj otpremnini. Tko je sljedeći kandidat za trenera Dinama još nije poznato. Kome ću ja predat klub? Kome? Hajde, recite mi kome? Slovenski portal Ekipa u ponedjeljak je naveo dvojicu Španjolca Alberta Rieru i Španjolca Viktora Sancheza, a prema njihovim informacijama glavni kandidat je ipak Riera, trener Celja čiju karijeru vodi hrvatski nogometni menadžer Endi Bara. Sjevni munjo, pukni grome. Prognoza vremena. 100% otprilike, točna prognoza vremena možda.
Izvješće o stanju na cestama čuti ćete odmah nakon naših centralnih vijesti, a što od vremena očekivati sutra, dakle u četvrtak, zna Kristijan Božarov s portala Kad će kiša. Četvrtak na kopnu donosi povremeno više oblaka, ponegdje uz malo kiše, osobito u Slavoniji. Na Jadranu će biti djelomično sunčano, ali i tamo na jugu ponegdje može pasti malo kiše. Vjetar slab do umjeren, u Slavoniji jak sjeverozapadni. Na obali prije podne do umjerena bura, a poslije podne umjeren i jak sjeverozapadni vjetar. Jutro prohladno uz temperaturu od 0 do 5 u gorskim kotlinama i nižu, na Jadranu od 5 do 10. Najviša dnevna temperatura između 13 i 18 Celzijevih stupnjeva. Od petka sunčanije i toplije. Bile su to centralne vijesti Radio Nacionala. Centralne vijesti uneredila Vanda Šaban uz velikodušnu pomoć. Tana Kolenca. Glasove posudili Tamara Pavlica. I Ljudevit Grgurić Grga. A gumbiće je stiskao Vilim Petrina. Kralj